sveta Mario, majko Božja, moli. Ispred Šibenske bolnice u tijeku je molitvena korizmena kampanja 40 dana za život, koja je započela u prošlu srijedu. Brojni vjernici i volonteri akcije okupljaju se svakodnevno od 8 do 18 sati na molitvenom bdijenju sa zajedničkim ciljem spriječiti pobačaje u Šibenskoj bolnici i spasiti ljudski život. Hvala Bogu, odaziv je dosta veći od očekivanog, čak i veći od odaziva u jesenskoj kampanji. Za sad je prijavljeno oko 330 molitelja, ali se uvijek to poveća bar za 30%. Kako će se moliti ove godine, od kad do kad? Ove godine će se moliti ujutro od 8 sati do navečer do 6, 10 sati dnevno, osim nedjeljom što je od podne do 6 zbog nedjeljnih misa jutarnjih. Evo, koje su župe na jedan poseban način uključene, možete li kazati? Na poseban način se uključila župa Meterize, župa Srca Isusova, župa od Donolega na Crnici. Njivice. Njivice, tako je. Župa Vodice i tako. Zapravo ove godine je dosta veći odaziv i župnika, tako da je baš velika angažiranost svih. Koji su plodovi ove molitve? Imali nekakvih konkretnih plodova? Pa evo, ovo je za sad u korizmenoj kampanji prvi dan, ja ih očekujem već naravno i u ovoj kampanji, ali do sad imali smo jedan spašen život, jedno svjedočanstvo i velik broj, zapravo pad pobačaja tokom molitve ispred bolnice. Ova inicijativa je na nacionalnoj razini? Tako je. Ove godine sudjeluje 21 grad u Hrvatskoj i evo moram pohvaliti da je Hrvatska jedina u svijetu zapravo u kojoj inicijativa najbolje napreduje u dosta gradova u svijetu, odnosno država, ali Hrvatska na poseban način je pohvaljena od strane organizatora. Uz vjernike u kampanji 40 dana za život sudjeluju redovnice, redovnici i svećenici. Molitva za život je, kako ističu, duboko utkana u bit njihova poslanja. Ovo je sastavni dio svećeničke službe. Bog je blagoslovio sve kad je stvorio i plod, tog njegovog blagoslova je upravo život i plodnost. A svećenik propovjeda život, ne samo život onaj vječni tamo iza groba, nego i život ovdje. Naš biskup je uzeo i biskupsko geslo da imamo život u punini, to je Isusova riječ. I što drugo me više može ispunjati nego ako primijetim da mogu nešto učiniti za život. Evo, kad se govori o grijehu i težini grijeha, kakav je abortus grijeh? Pa Bog je najviše pokazao koliko drži do trudnoće samim tim činom što je on bio u utrobi jedne žene. Pokazao je koliko drži do rođenja samim tim činom što se on rodio. Pokazao je koliko je na srcu mu svako dijete ljudsko time što je bio dijete. Kasnije je blagosivao djecu, primao djecu, stavio i nama odraslima za uzor. Dakle, sve nam govori koliko je u nebu na cijeni život od začeća do smrti. Eto, ne treba bolji odgovor na to vaše pitanje. Dakle, ubiti nerođeni život, kao i svaki drugi život, to je direktno grije protiv Boga, protiv njegove namisli, protiv njegovog blagoslova i protiv svega onoga što je on naumio u povijesti svega stvaranja, da kruna svega bude čovjek. To je zato jedan veliki grijeh. Danas se govori kako je, svaki dan čujemo u Crnoj Klonici kako je bilo ovo ubojstvo, sve to strašno. Ali ubiti osobu koja nema nikakve šanse za obraniti se, to je grijeh nad grijesima. Ali ipak mi vjernici katolici molimo za život i molimo da toga bude što manje. Nemamo drugog mi katolici, drugu mogućnost, nemamo drugoga oružja osim onoga koje nam je Bog dao. Glupo je ovdje reći riječ oružje, a to je molitva. Vidite nešto, ovo nije tek tako privatna molitva. Čuli ste da je blizu milijun prošle korizme, blizu milijun molitelja pred svim bolnicama svijeta molilo. U Hrvatskoj je preko 6000. A ovo nije samo katolički posao, recimo tako, pod navodnike posao. Mole i drugi kršćani i pripadnici drugih crkava. Ovo je jedna ekumenska molitva. Mole i oni koji nisu kršćani, mole i muslimani s nama, mole i židovi i svi ljudi dobre volje koji vjeruju ovako i onako. Svim tim vjerama je život od začeća do prirodne smrti svetinja. Ovo je jedan, ajmo recimo tako, uporno se naglašava u svim ovim lecima propagandnim, da je ovo ekumenska molitva i miroljubiva. Miroljubiva. Mi ovdje ne govorimo ni protiv koga, mi samo molimo.
Organizatori korizmene kampanje 40 dana za život pozivaju sve vjernike i ljude dobre volje da se priključe volonterima i daju svoju potporu životu. Molit će se tijekom cijele korizme.